Porodica Tešić već duži niz godina bavi se pčelarstvom. U želji da napreduje u svom poslu, sagradili su komoru od čisto prirodnih materijala bez hemije u kojima će posjetioci imati priliku da se na prirodan način inhaliraju, ali usput da probaju razne vrste meda i ostale pčelinje proizvode. Sada imamo 5 mjesta, 5 košnica, 5 inhalatora. To je sad za početak, ako bude bilo potrebe, mi ćemo proširivati. Oko 60 košnica imamo. Osim meda, šta proizvodite još? Pa med, polen, propolis i još neke preparate sa semenom bundeve, sa susamom. Eto, to je nešto što smo počeli. Ima još tu neke stvari koje ćemo raditi. Ideja za otvaranje inhal komore ipak je potekla od mlađih članova porodice Tešić, koji su princip rada komore upoznali preko interneta, a potom i lično u Sloveniji, gdje je veoma rasprostranjen ovakav vid inhalacije iz pčelinjih košnica. Sama AP Inhal komora je jako ljekovita, iako to možda ne izgleda tako, da sam pomoć vazduha može izliječiti velike bolesti. Inhaliranje u toj komori liječi astme, bronhitise, prije svega probleme s disajnim putevima, jača imunitet. Ovo je treći inhal centar u Republici Srpskoj nakon Banja Luke i Kotor Varoši, a prvi u sjeveroistočnom dijelu Srpske. Iz resornog ministarstva ističu da podržavaju ovakve projekte jer je primjetno ogromno interesovanje i ostalih pčelara sa područja Semberije i Majevice da na svojim gazdinstvima oforme komore za inhalaciju. Da bi pčelar, odnosno naš proizvođač, mogao da otvori ovako jednu komoru, potrebno je znači da bude registrovan u Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede kao proizvođač, kao pčelar. Zatim je potrebno znanje i iskustvo što se tiče pčelarskih radova. Također će polagati pčelari školu, bit će obučeni za posao pčelara, što ove godine svakako planiramo za sve proizvođače koji drže inhal centar. Inhal komora je važna iz zdravstvenih razloga, međutim ovaj vid liječenja dobrim dijelom pomoći će i razvoju lokalnog turizma, jer će posjetioci moći osim boravka na pčelarskom gazdinstvu porodice Tešić da ujedno obiđu i Novakovu pećinu, manastir Tavnu i uživaju u blagodatima Donje Trnove.